ponos i jednu posebnu zahvalnost prema svemu što su napravile i generacije prije nas, prema svemu što ste napravili i vi, ali isto tako da trebamo biti spremni i na nove izazove. Bljesak i Oluja znali su biti onaj ključni trenutak kada smo vrativši Vukovar, naš ustavno-pravni poredak 98. zaokružili naš teritorijalni integritet. To su, dragi prijatelji, postignuća HDZ-a. To su oni temelji na kojima se vodi naša politika. To su temelji na kojima gradimo smjer hrvatskog društva i smjer zemlje. Izvojevala velike diplomatske polje. To su bile ogromne utakmice, teške. I danas, 2019, kao predsjednik vlade, koji zna svaki metar, zna svaku fusnotu tog procesa, kad slušam neke nama kao političke konkurente, koji tada nigdje nije bilo i nisu postojali kao stranke, koji kao akteri, kao osobe nisu u tom procesu pridonijeli ni jednog jedinog milimetra, oni danas u ovoj kampanji najčešće u Hrvatskom saboru pričaju neku priču kao da su pali s Marsa. To treba otvoreno reći, hoću da to svima objasnite, da tu razliku pokažete, jer je to razlika između odgovornih i odgovornih. Oni koji znaju, izbori služe zato da te jasne poruke ljudi stvaraju.